Dobroveče, ja sam Teodor Vukajlović. Počinju centralne vesti. 3 osobe uhapšene u Srbiji, 1 u Češkoj u velikoj akciji policije i tužilaštva za visokotehnološki kriminal zbog lažnih dojava o bombama, saznaje Blic. Kapetan Vojske Srbije, koji je 2 godine silovao maloletnu ćerku, osuđen na doživotnu robiju. Evropska unija upozorava na moguće terorističke napade u prestonicama tokom praznika. Proveravali smo u kojim gradovima je najrizičnije otputovati za Novu godinu i Božić. Vreme sutra pretežno oblačno, na severu suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom. Najviša dnevna temperatura 9 stepeni. 3 osobe uhapšene su u Srbiji, 1 u Češkoj u velikoj akciji policije i tužilaštva za visokotehnološki kriminal zbog lažnih dojava o bombama, saznaje Blic. U toku su pretresi na više lokacija, osumnjičeni su uhapšeni tokom noći. Pronađena je veća količina IT opreme, kaže izvor Blica upoznat sa istragom. Ministarstvo unutrašnjih poslova juče je saopštilo da se do kraja dana očekuje realizacija akcije na hapšenju lica povezanih sa učestalim dojavama o bombama. 3 osobe uhapšene su u Srbiji, 1 u Češkoj. Veće je višeg suda u Leskovcu proglasilo je krivim kapetana Vojske Srbije SS zbog silovanja svoje maloletne ćerke u periodu od novembra 2019. do maja 2022. godine i osudilo ga na kaznu doživotnog zatvora. Kako se navodi u saopštenju, prilikom odlučivanja o vrsti i meri kazne sud ima u vidu brojne otežavajuće okolnosti koje se odnose na način i vreme izvršenja krivičnog dela, ličnosti optuženog, odsustvo empatije i težinu posledica krivičnog dela. Istaknuto je i da ne postoji olakšavajuće okolnosti. Prilikom suđenja i donošenja odluke javnost je bila isključena. Viši sud u Smederevu produžio je za još 30 dana pritvor Urošu B, osumnjičenom da je 4. maja u selima Dubona i Malo Orašje ubio 9, a ranio 12 osoba. Pritvor je produžen i njegovom ocu, ujaku i bratu od ujaka, rečeno je u Višem sudu u javnom tužilaštvu u Smederevu. Kako su precizirali iz Višeg suda u Smederevu, za Tanjug Urošu B pritvor je produžen zbog opasnosti od bekstva da ne bi u kratkom vremenskom periodu ponovio krivično delo. On se tereti za krivično delo za koje je propisana kazna zatvora duža od 10 godina. U Višem sudu u Beogradu održano je suđenje instruktoru jahanja Milošu Đukiću, optuženom da je počinio više krivičnih dela silovanja i polnog uznemiravanja nad polaznicama škole jahanja, a od kojih su neki bili maloletne. Današnje suđenje pratila je naša Valentina Danilović. Spustio je ruku na moju zadnjicu i počeo da stenje. Zaledila sam se. Bili smo u skučenom prostoru. Pokušala sam da se odmaknem onoliko koliko sam mogla, tako da ne uplašim konja. Sa zadnjice ruke je stavio na moje lice i pokušao da me poljubi. Bila sam skamenjena jer nisam mogla da verujem da tako nešto može meni da se desi. Ovo je u svom svedočenju izjavila žrtva Miloša Đukića, instruktora jahanja, kome se na teret stavlja silovanje i više pokušaja polnog uznemiravanja. Kako kaže, sporna situacija dogodila se u septembru 2021. kada su dobili konja koji je imao povredu na leđima, zbog čega je sa posebnom pažnjom trebalo da se stavlja oprema na njega. Miloš Đukić tog dana došao je u štalu kako bi proverio da li je žrtva stavila opremu konju na leđa onako kako je trebalo i onda je došlo do nemilog susreta. Kako kaže, 2019. učlanila se u klub, najpre dolazila sa svojim ocem i sa sestrom koji ih je i trenirao i dovozio na treninge, a onda kada su napredovale, počeo da ih trenira i Miloš Đukić. Uvek je imao komentare sa seksualnom konotacijom, međutim, većina ljudi na to nije obraćala pažnju. Smatrali su ga starim i ludim, ali te komentare nije iznosio pred starim kolegama. Na njeno svedočenje Miloš Đukić imao je da kaže samo jedno. Sve što je rečeno nije istina. Na sljedećem ročištu čuće se i svedočenja ostalih žrtava, a ono je zakazano za 11. januar. Valentina Danilović, Blic televizija. Ministarstvo prosvete preporučilo je svim obrazovno-vaspitnim ustanovama da ne organizuju proslave povodom novogodišnjih praznika, saznaje Blic. Ta preporuka je, kako je objašnjeno, došla imajući u vidu nevine žrtve velikih tragedija koje su u maju potresle čitavu zemlju. Kao što je naša sugestija bila da početak školske godine bude drugačiji, da prvi dani nove školske godine proteknu u razgovoru nastavnika i učenika, tako smatram da uobičajene novogodišnje proslave u školama treba da ostavimo za neka druga vremena. Navodi se u dopisu koji je ministarka prosvete Slavica Đukić Dejanović poslala svim direktorima osnovnih i srednjih škola kao i predškolskim ustanovama. Posle izbijanja požara u staračkom domu u Malom Okrom Lugu, u kojem je poginulo 2 ljudi, a povređeno 5, oglasilo se resorno ministarstvo i najavilo da će radna grupa koja je formirana izvršiti analizu slučaja. Iako dom u kome je izbio požar posjeduje licencu za rad, izvršen je vanredni inspekcijski nadzor na terenu, a u toku je kancelarijski nadzor nad radom ustanove. Korisnici su vraćeni u dom, a za sada je zatvorena samo soba na 3. spratu gde je požar izbio. Verujte mi da ovo ne znam kako ću preživeti. Mnogo mi je žao, stvarno smo sve živo dali što smo mogli dati da ovaj dom opravda ime Mili dom Lux i trudili smo se do juče, međutim jednostavno se desilo. Instalacije, produžni kabel, monitor kompjutera, opušak cigarete ili upaljač. Prethodnog dana mogla su se čuti različite nagađanja o uzroku požara u staračkom domu u Malom Okrom Lugu, u kome je nastradalo 2, a povređeno 5 korisnika. Zvaničnog saopštenja nakon istrage još nema, ali se sumnja da je u pitanju ljudski faktor. Bezbednost je bila na jako visokom nivou. Dom je dobio licencu, to je produženje iste u avgustu mesecu ove godine, što znači da je ispunio apsolutno sve uslove prema pravilniku o licenciranju i bližim uslovima i naravno zakonu o socijalnoj zaštiti, ali i zakonu i svim pratećim uredbama o protivpožarnoj zaštiti. Da nisu bili ispunjeni svi uslovi, ali da je medicinsko osoblje, prve komšije i vatrogasci nisu brzo reagovali, kažu bilo bi i više nastradalih, jer u domu mahom borave polupokretni i nepokretni korisnici. Mi kao ustanove smo svrstani u tu drugu kategoriju koja je više nego zahtevna, mogu slobodno da kažem zahtevnija nego bilo koja država u Evropi. Ono što smo mi obavezni da ispunimo čak nemaju ni evropske države. Uvijek smo malo u tim nekim stvarima bezbednostnim za korak ispred njih i moram da kažem da to uopšte nije loše. Po pitanju protivpožarne zaštite domove kontroliše sektor za vanredne situacije, dok zdravstvena, sanitarna i inspekcija socijalne zaštite proveravaju domove u oblastima za koje su nadležne. Zbog izbijanja požara iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja saopštili su da je izvršen vanredni inspekcijski nadzor na terenu, a da je u toku kancelarijski nadzor nad radom ustanove u kojoj se dogodio požar. U trenutku nesreće u objektu su boravila 74 korisnika. Dom posjeduje licencu za rad. Ministarstvo unutrašnjih poslova utvrđuje činjenično stanje povodom nemilog događaja. Iz udruženja privatnih domova za stare kažu da kontrole domova nisu tako česte, već da se uglavnom dešavaju po prijavi ili zbog neke osnovane sumnje. Značilo bi im da one budu češće, jer bi to za njih bio vid edukacije, ali i prevencije, kao i da bi to pomoglo da pospeše održavaju visok kvalitet usluge. Tanja Komarica, Blic televizija. Rok koji je kosovska vlada odobrila za preregistraciju vozila sa srpskim oznakama gradova na Kosovu na RKS table ističe danas, a prema rečima zamenika direktora kosovske policije za region Sever neće biti dodatnog produženja tog roka. On je naveo da je do sada preregistrovano oko 3400 vozila i da nakon poslednjeg produženja roka policija neće upućivati zahtev vladi za dodatno produženje. Briselski sporazumi i dogovori iz Ohrida su u celini pravno obavezujući i za Beograd i za Prištinu, izjavio je portparol Evropske unije Petar Stano. Tako je reagovao na pismo vlade Srbije u kojem je izražena rezerva u vezi sa Briselskom deklaracijom, usvojenom na samitu lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana u Briselu. Evropska unija naglašava da je sporazum u celini obavezujući za obe strane. Primjena sporazuma u celini je integralni deo njihovog puta ka Evropskoj uniji, izjavio je Stano. Državljani iz Srbije koji žive u inostranstvu na izborima zakazanim za 17. decembar imaće priliku da glasaju u 35 zemalja na 81 biračko mesto. Zbog vremenske razlike u SAD-u, Kanadi, Portugalu i Ujedinjenom kraljevstvu glasaće već sutra. Republička izborna komisija je donela odluku da se u tim državama glasanje obavi dan ranije nego u Srbiji, od 7 do 20 časova. U Srbiji je izborna tišina i traje do nedelje 17. decembra u 20 časova. Do zatvaranja biračkih mjesta na snazi je zabrana objavljivanja procena rezultata izbora, javno predstavljanje kandidata na izborima, njihov izborni program i poziv biračima da glasaju, odnosno da ne glasaju za određene izborne liste ili kandidate. Tokom izborne tišine u medijima i na javnim skupovima zabranjeno je da se objavljaju procene rezultata izbora, javno predstavljaju kandidati na izborima i pozivaju birači da glasaju, odnosno ne glasaju za određene izborne liste ili kandidate. Za kršenje pravila izborne tišine predviđene su novčane kazne kako za pravna, tako i za fizička lica. Član 170 Zakona o izboru narodnih poslanika predviđa da se novčanom kaznom od 100.000 do 600.000 dinara za prekršaj kazni pravno lice koje tokom 48 sati pre dana glasanja i na dan glasanja do zatvaranja biračkih mjesta u medijima i na javnim skupovima objavi procenu rezultata izbora, javno predstavlja kandidate na izborima i njihove izborne programe. Za odgovorno lice u medijima ta kazna iznosi od 50.000 do 150.000 dinara, a za pravno lice od 20.000 do 50.000 dinara. Kazne za isti prekršaj za fizička lica su od 10.000 do 40.000 dinara. Kada je reč o glasanju na biračkim mestima, zabranjeno je korišćenje mobilnih telefona kao i fotoaparata i kamera. Za odlazak na biračko mesto dovoljna vam je lična karta ili pasoš, a poželjno je, ali ne i obavezno, da predate članovima biračkog odbora poziv za glasanje. Da bi vaš glas bio važeći, neophodno je da na glasačkom listiću zaokružite redni broj ispred naziva jedne izborne liste za koju želite da glasate. Zabranjeno je zadržavanje na biračkom mestu svih osoba koje nemaju prava i dužnosti u vezi sa sprovođenjem izbora. U nastavku vesti odgovaramo i na sljedeća pitanja. Beba sa krilima, mala Irina iz Bora, jedna je od 5.000 dece u svetu sa TAR sindromom. Koje velike životne bitke su pred njom? Zašto je samo 35% žena u Srbiji na rukovodećim pozicijama? Istraživali smo zbog čega ekspertkinje, upreko svoje stručnosti, često budu u senci kolega. Bebu sa krilima, malenu Irinu Trojanovski iz Bora, čekaju velike životne bitke jer je rođena sa TAR sindromom. To je redak genetički poremećaj od kog u svetu boluje svega 5.000 beba. Nju sljedećeg avgusta čekaju 3 operacije u klinici u Poljskoj, a svi troškovi biće obezbeđeni iz Fonda za lečenje dece, koji je nedavno formirao grad Bor. TAR sindrom karakteriše odsustvo radiusne kosti u podlaktici i dramatično smanjen broj trombocita. Procenjuje se da je incidencija 0,42 na 100.000 živorođenih. To je sindrom koji se manifestuje trombocitopenijom, manjkom krvnih pločica trombocita i aplazijom, nedostatkom radijusa. To je sindrom u kojem postoji šaka i prsti, ali nema tih podlaktica, tih kostiju podlaktice na obe ruke. Dete se rađa sa niskim tim trombocitima ispod 20.000, a 150 do 450 su normalne vrednosti trombocita, ispod 20 i tada se javlja kod deteta, javljaju se znaci krvarenja. Lečenje je moguće i kreće od transfuzije trombocita do operacije. Što se tiče anomalija koštanog sistema, oni se rešavaju operativno, pokušava se centriranje šake preko lakata kosti i da se dobije koliko toliko poboljša funkcija šake, da se normalizuje po znaku navoda izgled ruke, koje su mnogo kraće sa neovisnom podlakticom, ali to je mogućnosti koje može da pruži medicina što se tiče ovih problema. Osmomesečna Irina Trojanovski rođena je sa TAR sindromom i već prošla kroz brojne transfuzije trombocita. Njeni roditelji polažu nadu da će leva ručica operacijom biti osposobljena za kakvo takvo funkcionisanje. Operacije se rade u klinici u Poljskoj, ali puno koštaju. Mnogo su se ljudi uključili, uključila su se deca, organizovano je mnogo događaja, turnira i mnogo načina da se Irini i nama pomogne. Također, uključila se cela Srbija, dosta je bilo donacije, dosta je bilo licitacije na internetu. Brige hoće li biti prikupljeno dovoljno novca više nema, jer će novoformirani Fond za lečenje dece grada Bora podmiriti sve troškove za sve 3 operacije bebe sa krilima u avgustu iduće godine. Znala sam da je ceo Bor, da je cela Srbija, da su svi građani bili u Irinu, kao i ta komisija koja je bila tog dana na odlučivanju. Prosto sam znala da oni žele, da su dali sve od sebe, da se Irini pomogne, da Irina ode na svoju operaciju u Poljsku. Hrabra Irina nastavlja da bije svoje bitke, a njeni istrajni i ne manje hrabri roditelji veruju da će jednoga dana moći da osete njen zagrljaj. Za Blic televiziju, Jelena Bujdić Krečković. Prave se i poslednji planovi za novogodišnje praznike. Za sve nas koji smo se odlučili da najluđu noć dočekamo van granica naše države, stižu upozorenja iz Evropske unije. Evropa se plaši da bi božićni vašari mogli da budu prilika za nove terorističke napade. Kao najrizičnija država svakako je Amerika, ali i na Francusku treba obratiti pažnju. Plašili se naši građani tog scenarija i putuju li na rizične destinacije, saznala je naša Milena Kadić. Teroristički napad u Parizu pokazao je koliko je teška situacija sa islamističkim terorizmom u Evropi. Rat između Izraela i Hamasa dodatno je pogoršao situaciju, upozorava komesarka Evropske unije. Evropa se suočava sa ogromnim rizikom od terorističkih napada tokom predstojećih božićnih praznika kao posledicom rata između Izraela i Hamasa. Evropska komisija obezbediće dodatnih 30 miliona evra za jačanje bezbednosti u ranjivim oblastima, posebno u verskim objektima. Razgovarala sam o rizicima sa ministrima unutrašnjih poslova Austrije, Belgije, Francuske, Španije i Švedske. Naše bezbednostne agencije veoma blisko sarađuju. Moramo posebno pažljivo da pratimo islamističke pretnje i preduzmemo akciju protiv islamističke propagande zajedno sa susednim zemljama. Da li zbog bezbednosti ili nečega drugog, Beograđani će ovu novu godinu ipak dočekati u svom gradu. Ne plaše me teroristički napadi, ali ne putujem nigde. Ali ako bi me plašili, ne bih išao po ovim velikim evropskim centralnim gradovima. Pa ne putujem nigde, tako da nisam uplašen. Nadam se da neće biti problema. Čula sam za napade, iskreno da vam kažem, ne plaši me, mislim da u Beogradu, ne verujem da će od toga nešto biti, a ne putujem nigde. Zvaničnici upozoravaju da su adventi najveći bezbednosni izazovi. Rizične zemlje su pre svega Amerika, Velika Britanija, Francuska, Nemačka i Austrija, a od gradova se izdvaja Brisel. Beč je angažovao 190 pripadnika vojske da, pored regularnih snaga, obezbeđuju grad. Iz Jute smatraju da na naše građane ove pretnje ne utiču mnogo. Mislim da u ovom trenutku ne postoji neko veliko interesovanje za Pariz. Čini mi se da imamo predviđeno neke autobuske aranžmane i čini mi se samo 2 ili 3 grupe su planirane za Pariz. Koliko ja znam, nisu popunjene. Dakle, vidjet ćemo koji broj ljudi će otići. Kad je reč o Berlinu, on je zanimljiv u periodu proleća najviše, kad je reč o našoj zemlji. U ovom trenutku ja znam da imamo organizovanih polazaka za Berlin i Prag u nekim kombinacijama. Vidjet ćemo koji broj ljudi, ali kažem, najčešće se ljudi ne opredeljuju vezano za i ove opasnosti o kojima ste pričali, iako su, čini mi se, veliki broj njih zaista svesni da ta realna opasnost postoji. Preporuka asocijacije je sledeća. Uvek uz sebe imajte broj telefona predstavnika agencije, kao i broj ambasade u zemlji u koju putujete. Da se pokaže ozbiljnost, izbegavaju velike gužve, ali i da biramo manje posećeno vreme za vašare, kao i da izbegavamo koncerte u zatvorenim prostorima sa velikim brojem ljudi. Milena Kadić, Blic televizija. Iako više žena nego muškaraca završava fakultete i dostiže najviše akademska zvanja, samo 35% njih u Srbiji se nalazi na rukovodećim pozicijama. Brojne ekspertkinje, doktorke nauka i profesorke, uprkos svoje stručnosti, često budu u senci kolega, dok je njihova plata u proseku niža za 15%. Želja da se ostvare kao majke u poslovnom svetu dodatno im otežava poziciju. Koliko je važno da se taj jaz smanji, da se žene i muškarci izjednače, bila je jedna od tema konferencije Jednak glas, videti znači verovati, koju je organizovao Ringier Srbije. Ako hoćeš da se nešto kaže, traži to od muškaraca. Ako hoćeš da se nešto uradi, traži to od žena. Jedna od čuvenih izjava nekadašnje britanske premijerke Margaret Thatcher. To potvrđuju i ekonomski eksperti, koji tvrde da otkada su žene ušle u radne odnose, ekonomija je eksplodirala. Napravljeni su ogromni koraci napred i učinjene prednosti za društvo. Ipak žene i dalje nisu poslovno dovoljno angažovane, niti cenjene. Nisu ostale kući da rađaju, ne znam, i peru kuću, nego su ušle u firme, u IT firme, u banke i tako dalje i tako dalje. I dok ne budemo imali tu 100%-nu inkluziju, kako se zove, i dok ne zatvorimo taj pay gap, razliku u plaćanju, nećemo realizovati pun potencijal društva niti ekonomije. Uprkos tome, žene se odlučuju za različite zanimanja, među kojima i danas mnoga važe za muška, ali i za ona bez kojih moderno društvo ne bi moglo ni da se zamisli. Ipak, i tu nailaze na poteškoće. Ja odem na porodiljsko, kad se vratim kao softveraš, susretnem se s drugim operativnim sistemom, sa drugim programskim jezikom, sa drugim razvojnim okruženjem. Sve se promenilo za godinu dana. Sva moja prethodna iskustva padaju u vodu. Znači, nama je prosto suđeno u ovom IT domenu da nam se ta odsustva uvek obiju o glavu. Svaka zdrava ekonomija treba da omogući ženama da naprave izbor, da li će se 100% posvetiti karijeri ili porodici, dok se onima koji se odluče i za jedno i za drugo mora pružiti dodatna podrška. Tajna je u podršci drugih žena. Ja sam bila i direktor instituta Mihajlo Pupin sa 500 plus zaposleni, 20 godina, 10 kao naučni direktor i 10 kao generalni direktor i redovni profesor na Elektrotehničkom fakultetu, ali meni su podršku dale žene. Osim drugih žena, podršku za veće i ravnopravno uključivanje u sve sfere društva mora im pružiti i državni i ekonomski sistem. A za to, kaže čuveni srpski Vuk sa Wall Streeta, treba iskoristiti moderne tehnologije. Tako da je ideja sa razvojem veštačke inteligencije da se uvede neki univerzalni lični dohodak. Taj univerzalni lični dohodak mora velikim delom da idu majkama, tako da majke uvek imaju izbor koliko će da rade, kada će da rade i da li će uopšte da rade. S obzirom da su žene izuzetno lojalne poslu, čak više od muškaraca, jer za razliku od njih koji jure samo profit, one ulažu ogroman trud u dobre ljudske odnose. Eksperti kažu da firme i institucije koje žele da budu uspešne treba što više obrazovanih žena da postave na rukovodeća mesta, ali da ih plate kao i njihove kolege na istim pozicijama. Tanja Komarica, Blic televizija. Za sam kraj vesti i vremenska prognoza. U Beogradu večeras do 6 stepeni. U prestonici sutra promenjivo oblačno i hladno. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevno 6 stepeni. Na severu Srbije sutra vedro i hladno, ujutro uz mraz. U ostalim predelima biće oblačno. Prepodne na planinama sa snegom, u nižim predelima na istoku i jugoistoku sa kišom i susnežicom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Na jugu Srbije i na planinama pojačan. Minimalna temperatura od minus 9 do 3, a maksimalna dnevno od minus 7 do 7 stepeni. Pratili ste centralne vesti. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Ja vam želim prijatno večer.